Mogu početi? Da. Ovo je Radio Gama. Radio 3. gimnazije Osijek. Dobar dan, poštovani slušatelji, i dobrodošli u prvu ikada emisiju koja se naziva Gama. Kroz današnju emisiju vodit će vas Leona Limeha i Mirela Čavalić. U našoj Gama emisiji pričat ćemo o aktualnostima mladih, te naše škole i općenito u Osijeku. U studenom u društvenom ateljeu D kolektiva u sklopu obilježavanja mjeseca mladih isplanirane su 4 radionice, čija je glavna tema mentalno zdravlje. Do sada su provedene 3 radionice, 7., 14. i 21. studenog, no uskoro dolazi i 4., 28. studenog. Voditeljice tih radionica studentice su psihologije sa Filozofskog fakulteta Osijek, a jednu od njih, Karlo Žaković, ćemo vam malo kasnije i predstaviti. Za početak ćemo porazgovarati o samom društvenom ateljeu i D kolektivu s našim prvim gostom, voditeljem društvenog ateljeja Nikicom Torbicom. Nikice, dobar dan i dobrodošli u našu emisiju. Dobar dan i hvala vam što ste me zvali. Sada, za početak, možete li nam reći nešto o društvenom ateljeu D kolektivu, kada su nastali, kako, zašto, čime se točno bavite, onako općenito nešto? Da, D kolektiv je inače bivši volonterski centar Osijek. Volonterski centar Osijek je bio osnovan prije sada već 18 godina kako bi promicao volonterstvo i aktivno građanstvo u Osijeku, ali i u široj regiji Slavonije. Mi smo prije sada 3 godine, ako se ne varam, promijenili svoje ime zato što smo vremenom zapravo rasli, malo smo uključili druge teme kojima se bavimo, pa smo imali i podršku drugim organizacijama civilnog društva, imali smo program i imamo i dalje program Demo Akademije obrazovanja za demokratsko građanstvo, a sada zadnje 2 godine imamo i program Društveni atelje, naš društveni centar u centru Osijeka u Županijskoj 11. Nekako sa tim promjenama shvatili smo da bi možda i ime trebali promijeniti, tako da evo sada se zovemo D kolektiv, organizacija za društveni razvoj. Mi se inače bavimo doista širokim brojem tema, ali nekako ako bih to sažeo na nekakvu opću razinu, bavimo se promocijom demokratskog društva, uključivog društva, solidarnog društva, i to radimo prvenstveno sa direktnim aktivnostima koje provodimo sa građanima, sa stručnjacima, sa predstavnicima akademske zajednice, škola, učenika, različitih dionika u društvu, i jako puno radimo sa nastavnicima, socijalnim radnicima, dakle sa stručnjacima koji direktno s tim osobama rade i mogu napraviti neku društvenu promjenu. Što se tiče društvenog ateljeja, to je društveni centar, jedna fokalna točka, jedan prostor u našem gradu u kojem većinu tih aktivnosti i provodimo, ali ne provodimo ih samo mi, provode i preko 50 drugih organizacija iz Osijeka, regije, ali i šire. Dakle, u našem prostoru možete naći i neke aktivnosti drugih organizacija civilnog društva. Zašto ste se vi odlučili priključiti D kolektivu i kada točno? Ja sam u D kolektivu se zaposlio prije 5 godina. Prije toga sam bio nastavnik povijesti, 2 godine sam radio u nastavi u 2 srednje škole, no kako je tada bilo i teško pronaći posao stalni u obrazovanju, a i kako sam imao određen interes, ali i set vještina i znanja iz područja građanskog odgoja i obrazovanja, kada se pojavio jedan projekt upravo promocije uvođenja građanskog odgoja i obrazovanja u osječke osnovne škole, ja sam se zaposlio u tadašnjem volonterskom centru Osijek. U međuvremenu sam širio nekako područje djelovanja, ne bavim se više samo građanskim odgojem i obrazovanjem, ali se bavim radom sa mladima i nastavnicima upravo iz tih područja promicanja političke pismenosti, medijske pismenosti, ljudskih prava, aktivnog građanstva i volonterizma itd. Možete li nam reći nešto o svim tim radionicama i projektima koje provodite, kome su namijenjene, kako smišljate teme i možda neka vama najdraža radionica ili projekt što vam se najviše istaknulo i ostalo u sjećanju?
Da, pa mislim mi na godišnjoj bazi imamo skoro pa 300 aktivnosti u našem društvenom centru, dakle doista je puno tih stvari, ne bih nikada stao kada bih počeo nabrajati. Ono što se meni ističe ili možda što je meni najdraže i što mi je najbliže struci, jedna je stvar recimo forum nastavnika gdje radimo sa nastavnicima i nastavnicama iz osnovnih i srednjih škola upravo na promociji građanskog odgoja i obrazovanja. Svaki puta imamo drugu temu i skupa jedni od drugih učimo. Ono što je ideja foruma nastavnika je da to nije samo neka edukacija, nego da nastavnici skupa s nama sukreiraju taj program, odnosno nastavnici dođu, prezentiraju svoje primjere dobre prakse, osmisle možda nekakvu metodu pa ju provedu s kolegama i kolegicama, ali i predstavnici organizacija civilnog društva, odnosno udruga također dođu pa promoviraju svoje projekte i tako dalje. U tom nekakvom settingu se naravno rađaju nove ideje, prilike za nove suradnje i za širenje zapravo građanskog odgoja i obrazovanja. To je recimo jedna stvar koja mi je jako draga. Druga stvar je primjerice rad sa mladima. Sada se sprema takozvana super izborna godina, inače sljedeće godine 3 velika važna izbora, europski, parlamentarni i predsjednički, i ono što mi sada sve više radimo je zapravo to promicanje političke pismenosti kod mladih, pa smo recimo nedavno proveli i simulaciju Europskog parlamenta i tako dalje. I možda treća stvar koju bih istaknuo je djelomično ovog mog nekakvog osobnog identiteta kao oca. Provodimo recimo grupe tatelje, grupe podrške za aktivne očeve koji žele promišljati svoju ulogu, koji žele raditi na društvu u kojem su roditelji ravnopravni, u kojem je i otac ravnopravni, to je kojem otac jednako djeluje u odgoju svoga djeteta, odnosno u kojem to većina tog odgoja ne spada na majku. To je također nešto što se onda provodimo i što pokazuje velike uspjehe. Budući da u ovoj emisiji pričamo o vašim radionicama na temu mentalnog zdravlja povodom obilježavanja mjeseca mladih, jeste li prijašnjih godina obilježavali mjesec mladih i kako, na koji način, slično kao i sada sa nekim radionicama ili drugačije? Tako je. Mjesec mladih, mi smo to nazvali mjesec mladih, znači ne postoji nekakav sad službeni mjesec mladih koji mi obilježavamo. Mi smo ovaj mjesec malo pojačali naše radionice s mladima i to radimo obično 2 mjeseca godišnje, jedan na proljeće, jedan na jesen, pa onda nekako aktivnosti našeg društvenog centra posvetimo, odnosno usmjerimo malo više prema mladima. Ovo je 3. ciklus mjeseca mladih, prva 2 ciklusa su se ticala prvenstveno aktivnog građanstva, a s ovim 3. ciklusom otvaramo temu mentalnog zdravlja. Ono što je tu bitno za napomenuti je zapravo da to radimo na način na koji općenito pokušavamo popuniti aktivnosti našeg društvenog centra, a to je u suradnji sa građanima, posebice sa mladima, pa ovaj mjesec mladih zapravo koordinira naša volonterka Karla Đaković, apsolventica studija psihologije, ali i njezine kolegice i kolege sa studija psihologije. Dakle, mi ne provodimo sami te radionice, nego upravo osnažujemo mlade da istraže svoje interese, da neke te svoje sposobnosti, vještine, znanja primjene u radu sa drugim mladima i time mislimo da uvelike zapravo doprinosimo kvaliteti programa koji je onda kreiran od mladih za mladih. I evo za kraj, koji su vaši neki planovi za budućnost, možda neke radionice ili projekti koje ovim putem želite najaviti, ako smijete naravno? Da, pa mislim, djelomično sam već najavio, ali bih onda ponovio. Dakle, budući nam se bliži super izborna godina, mislim da će posebice za mlade, za učenike i učenice srednjih škola, studente i studentice biti zanimljive naše radionice posvećene političkoj pismenosti, medijskoj pismenosti i drugim kompetencijama i pismenostima koje su vrlo bitne za nadolazeće izbore. Dakle, radit ćemo s mladima na tome da učimo malo o političkim ideologijama, da razlikujemo različite političke stranke, što one predstavljaju, koji set vrijednosti, da proučavamo njihove programe i to ćemo raditi na svim razinama, dakle
izbora. Počeli smo evo sa europskim izborima, sa simulacijom Europskog parlamenta, koja je zapravo bila aktivnost u kojoj su učenici mogli barem onako ušturo kako funkcionira ta parlamentarna demokracija, koje su tamo političke ideologije zastupljene, na koji način, kako pregovaraju i kako zajednički unatoč neslaganjima donose odluke od općeg interesa. To se isto može primijeniti i na nacionalnu i lokalnu razinu. Tako da ćemo nastaviti s time i nadamo se da će to mladima biti interesantno i da će u sljedećoj vrlo važnoj po demokraciji godini donijeti odgovorne odluke na izborima. To je to za danas. Nikice, hvala vam na razgovoru. Želimo puno uspjeha u daljem radu tebi i društvenom ateljeu. Hvala puno što ste zvali i sretno znam da sad zovete i Karlu, pa uživajte i s Karlom u razgovoru. Slijedi nam mali odmor uz glazbu, a nakon toga saznaćemo nešto o radionicama o mentalnom zdravlju društvenog ateljea. Se vi vedo siete bianchi in faccia, le male lingue sono andate via, il suono della tua brutta risata, aperto il passo per la retta via, e la tua mano era sempre puntata, ma mai per aiutare quella mia, e adesso guarda mentre volo in alto, e tocco il sole ma non cado mica io, respiro aria pulita che alimenta il fuoco dentro di me, e lascio che mi uccida, io rinasco dalla mia vedere più mia madre stanca, darle indietro il dono della vita, spaccarmi schiena, mani, gambe e braccia, essere fiero della mia fatica, eppure ti era girato di spalle mentre gli dicevo che stavo cadendo. Ma basta un raggio di sole, un soffio di vento, uno sguardo verso il cielo, respiro aria pulita che alimenta il fuoco dentro di me, e lascio che mi uccida, io rinasco dalla mia cenere. Io nasco dentro di te. Io nasco dentro sento una voce tagliente, un respiro costante, una luce che squarcia il suolo, perso nel mezzo del niente, cedono le gambe, ma il cuore mi batte ancora. È una luce che squarcia il suolo, sento una voce tagliente, un respiro costante, una luce che squarcia il suolo. Predahni uz Radio Gama.
Nakon malo glazbe vraćamo se našoj radio emisiji. Kao što smo već spomenuli, u društvenom ateljeu D kolektiva organizirane su radionice o mentalnom zdravlju koje su voditeljice studentice s Filozofskog fakulteta Osijek. O tim radionicama, ali i o mentalnom zdravlju ćemo sada porazgovarati s jednom od voditeljica, Karlom Mižaković. Karla, dobar dan i dobrodošli u našu emisiju. Dobar dan, hvala vam na dobrodošlici. Možete nam nešto reći konkretno o radionicama koje ste održali i čime su se točno bavile? Dakle, evo, kroz zadnja 3 tjedna održali smo 3 radionice u sklopu ciklusa Mjesec mladih u društvenom ateljeu. Idući tjedan čeka nas zadnja radionica. Cijelog mjeseca zapravo bavimo se mentalnim zdravljem i nekako u zadnje 3 smo se usmjerili na njegovanje tih nekih osobnih odnosa i osobnih primjera i evo prošli smo suočavanje sa stresom, neko generalno upoznavanje s mentalnim zdravljem i zapravo pokrenuli smo razgovor o temi socijalne isključenosti i kako je mladi doživljavaju te kako mogu postati svjesni nje. A koliko se mladih odazvalo na radionice i kakav je ishod radionica sam? Radionice su bile više individualnog tipa, tako da smo imali grupu do 10 ljudi sa kojima smo radili, kažem, na njihovim osobnim primjerima i više su bile praktične radionice sa nekim edukacijskim elementom, ali odaziv je bio dobar i zapravo povratne informacije su isto tako bile odlične, tako da se nadamo ponoviti u neko vrijeme. Možete li možda izdvojiti jednu od najdražih radionica koje ste proveli? Ja bih rekla da zapravo izdvojila bi jedan element koji se pojavio u sve 3 radionice, a to je neki naš krug povjerenja koji smo oformili gdje su zapravo sudionici uspjeli na svojim životnim primjerima i podijeliti ih sa grupom i primijeniti ono što smo ih naučili o određenoj temi. Evo konkretno prva radionica, to neko upoznavanje sa mentalnim zdravljem i povezanost misli, emocije i ponašanja. Smatram da su sudionici bili iznimno aktivni i dobili dubinski uvid u zapravo sva neka ponašanja koja žele promijeniti i povratnu informaciju kako ih onda promijeniti da im bude nekako bolje i da budu što jači. U redu, kako ste došli uopće na ideju da organizirate te radionice i zašto ste baš odabrali mentalno zdravlje za temu? Pa odabrali smo mentalno zdravlje jer ja sam uskoro diplomirani psiholog, tako da mi je to iznimno važna tematika, a u suradnji sa D kolektivom zapravo je to tema koju mladi traže da se više priča o njoj, zastupa i organizira edukacija, kao i sami njihovi volonteri u društvenom kolektivu, tako i polaznici drugih radionica, jer kažem, tamo se vrlo njeguje to pitanje mladih što biste htjeli čuti u budućnosti, pa se uvijek osvrćemo na neke prošle radionice i predavanja i trudimo se u budućnosti pružiti baš to što se traži. Kad ste spomenuli mentalno zdravlje, koji su najčešći problemi s kojima se srednjoškolski suočavaju u toj dobi? Pa zapravo ono što smo mi utvrdili iz nekih naših razgovora, to su svakako manjak nekih strategija za organizaciju vremena, postoji i taj problem nekako sumnje u sebe koji se veže uz zapravo doba adolescencije, onda tu dolazi do nekog manjka motivacije i volje za radom, konkretno u školi, školskim postignućima. Naravno izvor stresa je uvijek i neki međuljudski odnosi i problemi u njima, ali zapravo manjak nekih znanja kako pristupiti problemu, odnosno kako možda pronaći izvore pa onda ukloniti izvore problema. Imate li možda neki savjet kako pomoći mladima da se nose sa stresom i kako bolje učiti? Evo, moj savjet bio kako bolje učiti, prvo krenuti od nekako postavki kako ja shvaćam učenje, je li mi to obaveza, smatram li da sam kompetentan uopće naučiti, da mogu to savladati i onda nekako krenuti od te neke motivacije samog sebe, što meni to učenje zapravo može donijeti, jer ne fokusirati se na tu neku ocjenu, nego da će zbilja imati znanja o toj nekoj temi koje
može nekad mu biti korisno ili zanimljivo i naravno ukoliko postoje možda povećane poteškoće sa koncentracijom ili nečim, potražiti možda profesionalnu pomoć psihologa u školi ili nekih drugih psiholoških službi koje će svakako biti objavljene na stranicama i društvenog kolektiva, a i mogu se naći na raznim internet portalima. Hvala vam na razgovoru, te vam želimo puno sreće u idućim radionicama. Hvala vama i ugodan dan želim. Sada nam slijedi još jedna kratka pauza uz glazbu, nakon koje ćemo čuti rezultate ankete koje su proveli vezano uz mlade i stres učenika naše škole. Bilo je dana kada vidjela nisi pored mene svoje korake. Bilo je dana ti si verovala da ja sam taj ko te najbolje zna. I tih dana sam te čuvao, na golim leđima te nosio, delom od nevolja te branio. Dok ti si spavala, ja sam plakao. Nisi ti dobra koliko loš sam ja, negde postoji spisak razloga da se osjećam ko utešna nagrada za tvoje poraze. Nisi ti dobra koliko loš sam ja, negde postoji spisak razloga da se osjećam ko utešna nagrada za tvoje poraze. Bilo je dana kada video nisam pored sebe tvoje korake. U oluji peščanog sata mi smo se polako gubili. I tih dana sam te čuvao, na golim leđima te nosio, delom od nevolja te branio. Dok ti si spavala, ja sam plakao. Nisi ti dobra koliko loš sam ja, negde postoji spisak razloga da se osjećam ko utešna nagrada za tvoje poraze. Nisi ti dobra koliko loš sam ja, negde postoji spisak razloga da se osjećam ko utešna nagrada za tvoje poraze. Spisak razloga da se osjećam ko utešna nagrada za tvoje poraze. Ovo je Radio Gama. Radio 3. gimnazije Osijek. Nakon još malo glazbe, opet se vraćamo našoj emisiji. Kao što smo i čuli u razgovoru s Karlom, kada spominjemo mlade i mentalno zdravlje, stres definitivno ne možemo izostaviti iz priče, pa smo zato napravili anketu među učenicima škole koju mi pohađamo, 3. gimnazija Osijek, o stresu i načinima na koje se oni nose sa stresom. Što ti stvara stres i kako se nosi sa stresom? Pa većina mi stres stvaraju velika količina testova te kada su teški predmeti, a sa stresom se nosim tako da se većinom osamim i radim vježbe disanja. Ništa mi ne stvara puno toliko stres, ali najviše kad imamo neke stvari teške u školi i na primjer nekakve ispite. Ja sam inače onak osoba koja kad ima takve neke stvari ide linijom
manjeg otpora i kad se tak neke stvari dogode u školi, ne znam, ispiti, odgovaranje, stvarno me boli briga. Tu mi najviše stvara pomoć vjera, jer inače kad imam takve neke stresne situacije, znam se dobro pomoliti ili većinom molim krunicu. Pa najviše mi stvara stres kad imam dosta ispita odjednom, naprimjer 4 ispita u jednom tjednu, pogotovo ako su neki teški predmeti poput matematike, fizike ili kemije, to mi pogotovo stvara stres. I isto i prezentacije, naprimjer sad imamo sljedeći tjedan iz englesku prezentaciju i to mi stvara veliki stres. Ja imam dosta manjka vremena i ne mogu nikako stići to. Pa većinom pravim se kao da me uopće to ne dotiče, da me uopće taj stres ne utječe ništa na mene i tako većinom idem. Pa obično mi stres stvaraju stvari ko škola, ne znam, pritisak roditelja, možda neke drame u vezi prijatelja, ljubavnog života i tako to, ali sa stresom se najčešće nosim tako da pričam s prijateljima, s roditeljima ili odem u džim. Predahni uz Radio Gama. I
tako smo stigli do kraja današnje radio emisije. Više informacija o društvenom ateljeu Ideje kolektivu možete naći na njihovoj web stranici i njihovim društvenim mrežama. Nadamo se da će vas ova emisija možda i potaknuti da se i vi priključite nekoj radionici društvenog ateljeja. Slušajte nas i sljedeći put. Sada uživajte u glazbi i ostatku programa Radio Unios. Lijep pozdrav i do slušanja.